Patkograd se smjestio na oboje strane obale. Jugave rijeke i ljeti bi u njemu bilo i previše bučno. Moglo se tu uvijek čuti veselo kvakanje i graja patkica koje su se brčkale u vodi. Lako je ljeti kad poželiš skočiš u rijeku i plivaš kamo želiš, pa makar i k susjed patkici kržulici, samo ako ona želi primati goste. Kad se popneš na obalu, samo se otrišeš i već si suh. Možeš otplivati sve do Gustograda koji se smjestio nadaleko uz istu tu rijeku.